Evo sad kad imam vašu pozornost, razgovarajmo o ozbiljnim stvarima. Naime, prema podacima Europskog gospodarskog i socijalnog odbora, nakon one krize 2008. godine, ostalo je u Europi 113 milijuna siromašnih ljudi. Znamo kako je ta kriza pogodila Hrvatsku, devastirala ju je, opustošila ju je. Gledali smo valove, blokada, ovrha, deložacija, stečajeva, nezaposlenosti, osobito nezaposlenosti mladih. I sada, mnogi se naši sugrađani nisu niti oporavili od te prošle krize, već sada 2020. imamo novu krizu, još veću, žešću, do sada neviđenu. Sad ćemo gledati još više blokada, ovrha, deložacija, stečajeva, nezaposlenosti mladih, opće nesreće. To jednostavno nije normalno. To je jedna situacija bez perspektive, bez budućnosti. Ta situacija gdje se periodički, ciklički, de facto namjerno izazivaju krize kako bi bogati postali još bogatiji, podebljali svoje račune i milijarde, a siromašni postali sve siromašniji i nemoćni, jednostavno nije normalna situacija. Novo normalno mora biti empatija, mora biti solidarnost. Upravo zato je univerzalni temeljni dohodak najviši civilizacijski doseg vremena u kojem živimo. Univerzalni temeljni dohodak bezuvjetan je i redovit novčani iznos koji se isplaćuje na račun svakog punoljetnog građanina. Iznos univerzalnog temeljnog dohotka mora biti jednak minimumu neophodnom za pokrivanje osnovnih životnih troškova.